koja je spremna krasti, koja je spremna pljačkati i koja je to spremna prikrivati. Ali isto tako da postoji Hrvatska koja će se protiv toga boriti. Ova tri dana su pokazala da postoji Hrvatska koja kada imamo zakonit štrajk šalje specijalce na radnice i radnike i uskraćuje im plaću, da je ta Hrvatska predvođena HDZ-om, a da postoji Hrvatska koja se protiv toga želi boriti. Današnji dan će biti upisan sramnim slovima u povijest HDZ-a i njihovih satelita. Danas su odbili isplatiti plaću radnicama i radnicima u zakonitom štrajku. I to je to. I zato su htjeli da se ova sjednica ne održi, i zato su je danas htjeli proglasiti bespredmetnom. Ali ona to nije. I mi koji smo ovdje okupljeni, jasno smo da će se u Hrvatskoj i dalje govoriti o pravima radnica i radnika, da će se u Hrvatskoj i dalje govoriti o pljački, bilo to željezo, bila to milijarda u INI ili plin za centu HEP-u. O ovome što se događa, mi šutiti nećemo.